Ovako zvuči nova himna kneževine Las koja bi uskoro mogla nastati ovdje, a ove će krave možda krasiti njezin grb. Bila bi to mini država s ponosnim krabama na zastavi, diplomatskim predstavništvima diljem svijeta i naravno vlastitim putovnicama. Nalazite se u palači guvernera Lasa. Na čelu države imat ćemo dva princa, predsjednika François Hollande i bajonskog nadbiskupa. Općinsko vijeće pretvorit ćemo u vijeće ministara, a ja ću ovdje predstavljati dvojcu prinčeva, dakle bit ću šef vlade. Prema riječima načelnika, 123 stanovnika njegovog sela već će sljedeće godine postati podanici kneževine Lasanvan. Svaki posjetitelj morat će proći graničnu kontrolu. Kontrolirat ćemo sve koji dođu, pregledat ćemo im torbe da vidimo nosili oružje. Nova kneževina bit će miroljubiva, a prije svega glamurozna. Glumicu Brigitte Bardot načelnik je ovoma pozvao još prije 20 godina, kada su dosadili Mondena Azurna obala i Monako. Bardot se doduše nije doselila ovamo, ali se sprijateljila s načelnikom kojem je tada postalo jasno da kneževina ima sve što privlači zvijezde i zvjezdice, dvorac za kneževska vjenčanja i netaknutu plažu. S druge strane, u Monaku su luksuzne jahte milijardera. Njih jednostavno zaboravite. Nas više posjećuju kanui i kajaci, a u vodi se brčkaju pirinejski planinski psi. Ali jednako je dobra kao i plaža u Nici. No iza kneževskih planova krije se bunt. Kao i mnoge druge male općine u Francuskoj, Lasanvan ima dojam kako je daleki Pariz ostavio na cjedilu. Selo jedva spaja kraj s krajem. Osobito su obrtnici ti koji se nadaju da će planovi njihovog načelnika općini donijeti gospodarski procvat i primjerice nove kupce za ručno izrađene baskijske kape. Uvijek se govori kako su obrtnici najveća snaga Francuske, ali vlada za nas ne čini ništa. Svejedno joj je. Nas obrtnike mnogo će više cijeniti kada postanemo obrtnici jedne kneževine, a sigurno će doći i drugi. I ponosni poljoprivrednici Lasanvana odjednom su veliki zagovornici kneževine. Za to imaju konkretne argumente. Ako ćemo biti kao Monako, bit će super, jer napokon više nećemo morati plaćati poreze, i onako ih je previše. Ipak ima i kritičara. Ja sam malo skeptična i ne znam hoće li uopće išta biti od toga. Pa to je sve samo šala. Mene svi već zovu princezom od Lasanvana. Smisla za humor i dobri zamisli u Lasu ne nedostaje, no mali su izgledi da će Pariz priznati novu kneževinu. Baš šteta.